Dobro veče Mostarke i Mostarci. Dobro veče Hercegovke i Hercegovci. I dobro veče Bosanke i Bosanci. Poštovani prijatelji, predsjednici političkih stranaka u koaliciji Zajedno za promjene, uvažene dame i gospodo, nije lako izaći pred ovoliko ljudi i govoriti na predizbornom skupu, predstavljati ne samo sebe, nego predstavljati i program za koji se zalažete i zadobiti povjerenje ljudi koji su vas došli čuti. Nije to lako ni meni koji imam dosta iskustva u ovakvim situacijama, koji sam izlazio pred puno ljudi. Osjećam tremu. Zašto ju osjećam? Zato što osjećam i veliku odgovornost. Odgovornost pred svima vama, odgovornost i pred onima koji nisu večeras ovdje. Odgovornost pred vašom djecom, pred svojom djecom, za ono što ćemo uraditi od Bosne i Hercegovine. Ali prije nego što... Prije nego što krenem sa tim ozbiljnim temama, moram ispričati nešto ponukan ovim propustom koji nam se dogodio i za koji se još jednom ispričavam gospodinu Nerminu Pećancu i pozivam vas sve da ga još jednom pozdravite aplauzom. Jer ovo je bila posljedica našeg neiskustva. Većina nas ovdje nema tolikog iskustva u politici, posebno ove mladi ljudi koji su uz nas i Bogu hvala što su uz nas. Ali ja sam doživio nešto slično, samo sa namjerom. Doživio sam to u distriktu Brčko, kada sam došao kao predsjednik federacije, kada me gradonačelnik distrikta Brčko, moj Hrvat, Anto Domić, namjerno nije htio pozdraviti, a pozdravio je predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, koji tu nije bio. E to je onaj odnos o kome su govorili moji prethodnici, to je ono o čemu je govorio Željko, o čemu je govorio Nermin, o odnosu koji sam ja doživljavao i proživljavao u ovom mandatu predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. A najviše vas boli kada je takav odnos od tvojih, od onih koje osjećaš svojima. A ja svojima osjećam sve ljude koji žive u Bosni i Hercegovini. I svim ljudima koji žive u Bosni i Hercegovini želim bolju budućnost, želim dobro. Jer ne mogu ni ja biti dobro ako ljudima oko mene nije dobro. Željko je progovorio nekoliko riječi o protukandidatima za poziciju člana predsjedništva iz hrvatskog naroda. Ja neću puno o njima, no ipak se moram osvrnuti na njih. Jedan od mojih protukandidata reče da mu ja nisam neprijatelj. To je Dragan Čović, nedavno je rekao, nisu mi neprijatelji ni Martin Raguž, ni Živko Budimir. Nisu mu neprijatelji ni druge političke stranke, nego su mu neprijatelji, kaže on, ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini, siromaštvo i bijede. Vaša reakcija govori sve. No, Anto Domić, gradonačelnik Brčko, postupio je tako po direktnoj direktivi Dragana Čovića. I tako su postupali kroz ove tri godine svi općinski načelnici iz HDZ-a. Odbijali su bilo kakvu suradnju sa mnom. Nisam kukao zbog toga, ni večeras ne kukam zbog toga. Nego samo ovim želim reći da nije iskren, da je licemjer. Jer ako nekoga doživljava neprijatelj, mene doživljava neprijatelj, ja njega ne doživljavam neprijatelj. Ja nemam u nijednoj osobi u Bosni i Hercegovini neprijatelj. Ali ću se i tekako boriti protiv onih
koji rade protiv svih nas koji živimo u Bosni i Hercegovini, koji su nas doveli na prosjački štap i koji su uništili gotovo budućnost naše djece, koji su uništili našu sadašnjost. E takvi me se moraju čuvati. Jer će učiniti sve da odgovaraju za ono što su radili. I još jedan komentar njegove jedne od njegovih načela u ovoj kampanji. Kaže Dragan, zaboravimo prošlost. Neće se okretati prošlosti. Pa vjerojatno bi tako i ja rezonirao da sam na njegovom mjestu. Jer se nema čime ponositi u toj prošlosti. Ja se svojom prošlošću ponosim. Ja se ponosim time što sam bio i što sam radio 91. godine, 92. Ne znam što je uradio. Odnosno, znamo svi što je uradio. Ja se ponosim time što sam general Hrvatskog vijeća obrane. I ponosim se time što zbog toga svih vas ovdje dobio na to. Jer sam i to što sam bio general, odnosno general sam i sada, general može biti samo u miru, radio najčasnije što sam ja mogao. I nikada niko nije ni pokušao istraživati bilo što što se tiče moje prošlosti u smislu bilo kakvih zločina u vrijeme rata. Časno sam branio svoj hrvatski narod, časno sam branio Hrvatsku jer sam bio i hrvatski vojnik, jer sam živio 91. godine u Hrvatskoj, časno sam branio i Bosnu i Hercegovinu. Moja politička prošlost je takva da u njoj nema hipoteka koje mogu na bilo koji način diskreditirati moje buduće političko djelovanje. Malo je kandidata za člana predsjedništva u Bosni i Hercegovini koji imaju takvu prošlost. I ako to nisu određene karakteristike ili činjenice koje mi daju prednost u odnosu na druge kandidate, onda poslušajte ovo što vam imam reći, ako nisu dovoljne, poslušajte ovo što imam reći predstavljajući svoj program kao kandidata za člana predsjedništva, ali jednako tako i program koalicije za promjene. A moji prethodnici su ga već spomenuli, zato ih ja neću pobrajati taksativno kao ciljeve koalicije zajedno za promjene. Ali ću reći ono što smatramo najvažnijim. A to je Bosna i Hercegovina kao država funkcionalna na svakom području. Bosna i Hercegovina koja će meni kao Hrvatu i svakom Hrvatu u Bosni i Hercegovini jamčiti jednakopravnost. Koja će svakom Bošnjaku i Merviju i Mehmedu i Aminu jamčiti jednakopravnost na svakom pedlju ove zemlje. I koja će svakom Srbinu također jamčiti jednakopravnost na svakom pedlju ove zemlje. Takva Bosna i Hercegovina. Takve institucije ove zemlje. Dosta je nama toga da bošnjačke interese brane Sulejman i Zlatko i Bakir. Dosta je nama toga da hrvatske interese brane Dragan, Martin i bilo ko drugi Božo. Dosta je nama toga da srpske interese brani Dodik ili bilo ko Ivanić ili bilo koji drugi srpski političar. Nama trebaju institucije ove zemlje koje će jamčiti jednaka prava svakom čovjeku koji ovdje živi. Ja vas pozivam, nemojte ići tim putem da vam Živko Budimir garantira jednakopravnost. Jer Živka Budimira sutra može ne biti. Što onda? Mi trebamo instituciju u ovoj zemlji koje će jamčiti jednakopravnost svakom čovjeku, koje će mu jamčiti minimum dostojanstva i ljudskih prava. To u ovom trenutku, ne u ovom trenutku, to u proteklih 17 godina u Bosni i Hercegovini nemamo. Što je sa pravdom u ovoj zemlji? Ima li u ovoj zemlji minimuma pravde? E, mi želimo ovom koalicijom pobijediti nepravdu u Bosni i Hercegovini. Ambiciozan je to cilj.
vrlo ambiciozan cilj. Ali mi znamo da možemo taj jezičak na vagi pravde podići barem da bude u egal, što kažu. Da ne preteže ovoliko koliko preteže u posljednje vrijeme prema nepravdi. Je li pravedno to da imamo obitelji u ovoj zemlji u kojima svi rade i to primaju plaću na državnim jaslama? Je li pravedno to kako se ova država odnosi prema onima kojima su obećavali da će jesti zlatni kašika? Prema braniteljima i borcima za ovu zemlju? Potpuno su na marginama društva. Njihova se sudbina prepušta u ruke kabadahijama poput što je Zukar Helec. Mene pitaju zašto ja nisam učinio više kao predsjednik federacije protiv Zukana Helenca. A ne poznaju ustav ove zemlje. Ne znaju da ja kao predsjednik federacije ne mogu smijeniti niti jednog ministra. A u isto vrijeme kao da ne vide što sam to ja kao predsjednik federacije uradio sa zahtjevima za ocjenu ustavnosti zakona upravo u toj braniteljskoj populaciji. Pa nisu svi moji prethodnici toliko zakona zatražili ocjenu ustavnosti koliko sam ja sam radio. I kakvu to mi zemlju imamo, ima li u njoj minimum pravde, kad jedan ministar, samo zato što ima potporu moćne političke stranke kojoj ste vi dali povjerenje, neki od vas koji sjede ovdje, kojoj sam na neki način i ja pomogao da bude na vlasti kada smo pravili ovu koaliciju. A progledalo. Mogu ne poštivati presude Ustavnog suda. I ništa se nakon toga ne dešava. Ako niko drugi ne preduzima ništa, ne čini ništa protiv takvih, onda smo pozvani mi svi zajedno da to ugradimo. I kao što to ne bi reče, 12. listopada, sa olovkom u ruci, vi ste, ne samo visoki predstavnik, kako on to reče, nego i Ustavni sud, i Vrhovni sud federacije, i kantonalni sud, odnosno županijski i općinski sud. I pošaljite ih tamo gdje im je mjesto. Najprije u oporbu, a mi ćemo onda učiniti sve da odgovaraju za ono što su radili, odnosno i za ono što nisu radili. Što je sa ekonomskom situacijom u ovom? 47%, odnosno preko 500,000 nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. A što tek kada bismo napravili jednu realnu analizu? Kada bismo vidjeli koliko je onih koji su na raznim nekakvim primanjima, a još uvijek, a radno su sposobni. A tu se prije svega odnosi na braniteljsku populaciju, koju su ponižavali i dan danas ponižavaju. Tako što su im oduzeli mogućnost da svojim radom časno zarađuju za svoju obitelj. I to puno više od ove bijede koju im daju, a zbog koje onda vrijeđaju i pribijaju na stup sramu. I ne zamjerite mi što toliko posvećujem toj populaciji vremena. Duša me boli zbog toga. Jer su to ljudi s kojima ja suosjećam i s kojima sam bio tih 5 godina kada je bilo najteže. Što je sa mladima? Od tih 47%, kada se uzme samo ta populacija nezaposlenih, više od 60% je onih koji nisu imali prilike nikada dobiti radno mjesto. Napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Odlaze. Primorani ne zato što ne vole ovu zemlju, nego zato što u njoj ne vide budućnost. Jer, reče Nermin, nepotizam, korupcija, što je to, kako se to u Bosni i Hercegovini zapošljava? Isključivo po nekakvim rođačkim i stranačkim principima. I svi oni mladi koji nisu spremni prihvatiti te ucjene koje se pred njih stavljaju, ne preostaje im drugo nego ići vani. I tako ostajemo
kažu bez svoje budućnosti. Prodajom javnih poduzeća može se prihodovati po procjenama ekonomskih stručnjaka 2 milijarde i 400 milijuna maraka. Točno onoliko koliko je, kažu, samo uvozom tekstila proračun Bosne i Hercegovine oštetio Kemal Čaušević i njegova skupina. Po europskim standardima jedno radno mjesto košta 15.000 eura, odnosno 30.000 maraka. Podijelite te 2 milijarde i 400 sa 30.000, vidjet ćete koliko je to radnih mjesta. To su ta radna mjesta za koja mi tvrdimo da ih možemo otvoriti i otvorit ćemo ih u jednom mandatu. Jer mi nećemo privatizaciju raditi ispod stola. Mi nećemo sredstva iz privatizacije telekom poduzeća koja su bankomati političkim strankama za njihove čelnike i u isto vrijeme i za njihove aktivnosti. Puniti proračun federacije, odnosno proračunske rupe, nego ćemo formirati fond za zapošljavanje mladih. I to je tih 80.000 radnih mjesta koje mi obećavamo. Ne poput onih izmišljenih cifri od 300.000 i ne znam koliko radnih mjesta. A 80.000 novih radnih mjesta, to je 80.000 uplata u mirovinski fond. I iz toga mi crpimo svoje obećanje umirovljenicima da ćemo im povećati mirovine 15-20%. Kao što vidite, mi stojimo iza svojih riječi. I već sada u ovoj fazi stojimo iza svojih riječi i svojih obećanja. I otvoreno vam govorimo kako ćemo ih realizirati. Sve to neće biti moguće uraditi bez obračuna sa korupcijom. I tu će nam trebati i puno znanja, i puno truda, i puno odlučnosti. Jer ta je mreža, ta je hobotnica vrlo snažna, vrlo rasprostranjena i hrani dobro sve one koji se nalaze u njoj. Znam da među vama nema onih koji su to. Jer to nisu ni ljudi koji su u ovoj koaliciji i u ovoj stranci. Ali mi vrlo dobro znamo koliko je ona moćna, jer da nije moćna, ne bi 17 godina ostala. Ali mi imamo odlučnosti, mi imamo snage i mi imamo znanja kako se sa njima rečimo. Mi točno znamo gdje su slabosti ovog sustava. Od pravosudnog sustava u Bosni i Hercegovini, pa do sprege politike, pravosuđa, ali i kriminala. I dobro nevno reče, svi oni koji se drznu pokušati se tome suprotstaviti, dolaze na vrh ljestvice oni koje oni trebaju eliminirati iz političkog života. I do sada im je to uspjelo. Ovo je prvi puta da im to nije uspjelo. I zato su ovako zabrinuti. Zato ovako panično reagiraju, posebno u ovo predizborno vrijeme. Jer im je narod Bosne i Hercegovine poslao poruku u drugom mjesecu ove godine. Poslao im je poruku da je dosta, da to više neće tolerirati. Nekada na tribini u Zavidovići došli su momci i rekli: predsjedniče, nemamo ništa protiv vas, vi ste jedan od rijetkih koji nas nije nazvao huligani. Niste ni sudjelovali u onom o čemu smo mi, zbog čega smo ustali, o čemu smo govorili. Ali i vama dajemo poruku. Daćemo vam povjerenje, ali ako ne promijenite stanje u Bosni i Hercegovini, za 6 mjeseci izaći ćemo na ulice i završiti ono što smo počeli u Bosni. Znaju dobro oni tu poruku. A ja sam spreman sa njima, i to sam im rekao, izaći na ulicu i tražiti i voditi ih kako treba, da se realizira ono što je potrebno, a to je obračun za kriminal, obračun za korupciju i revizija privatizacije. I na koncu, znam da sam vam uzeo već puno vremena, puno je tema o kojoj bih volio govoriti večeras, ali je nemoguće sve reći u jednom obraćanju. Ono čemu
čemu još moram progovoriti, a to je još jednom status umirovljenika u Bosni. Radi se o vrlo brojnoj populaciji, 370 tisuća samo u Federaciji Bosne. tisuća ljudi, od kojih je 80% gotovo na minimalnoj mirovini. A obećavaju pomoći će. Neki dan gledam sastanak predsjednika vlade sa predsjednikom udruge umirovljenika. Prokomentirali smo to danas ja i Mehmet. Prokomentirali smo i neki dan kada je bio taj sastanak. I kaže, davat će pomoć za sahranu umirovljenika. Pa ja iz toga mogu izvući jedan zaključak da je njima stalo da ih što manje ima. Pa dajte pomoć onima koji su živi. E ono što mi želimo postići, to je učiniti taj period svakog čovjeka koji je i pred nama, i pred nama, i pred svakim od vas koji sjedi ovdje, i najmlađi koji čak i nemate nikakvog radnog iskustva. I vi ćete doći u tu treću životnu dobu. Koji su izgradili ovo što mi danas uživamo, u većini slučajeva, omogućiti dostojanstvenu starost. Podsjetit ću vas jedne japanske priče. Postalo jedno mjesto u kome su roditelje odnosili na vrh planine da tamo ono. I sin nosi oca na vrh te planine i u jednom trenutku već umoran, jer je to dug put, zastane, spusti oca i odmori se. A otac mu onako mirno kaže, e sine, vidiš, upravo na ovom mjestu i ja sam odmarao kada sam svoga oca nosio. Uzeo ga je na leđa, vratio u svoju kuću, odnosno očevu kuću, ne svoju, nego očevu kuću, i proveo sa njim zadnje dane njegovog života. Ovom pričom htio sam i sebi, a posebno vama mladima, ukazati na to da postoji odgovornost ne samo prema svojim roditeljima, nego prema svim ovim sjedim glavama koje ovdje sjede, prema svim onim ljudima koji su časno cijeli život radili da bi mogli dostaviti. I evo, rekao sam da ću time i završiti. Završit ću sa jednim apelom svima vama. A to je, budite svjetlo. Budite svjetlo u mraku koji je obuzeo Bosnu i Hercegovinu. I progovorite istinu. Progovorite ono što osjećate. Što osjećate. Nemojte se bojati. Nisu oni toliko moćni koliko mislite. Zar vam to što stoji danas pred vama nije najbolji pokazatelj da nisu sve moćni? Ja kao vjernik, nijednog trenutka, vjerujte mi, u tim najtežim trenutcima, nijednog trenutka nisam izgubio vjeru u Boga i u Božju pravdu. I samo zahvaljujući dragom Bogu ja stojim večeras pred vama ovdje i svojim prijateljima normalno, koji su mi u tim trenutcima pomagali. Nemojte ni vi nikada izgubiti vjeru. Jer mnogi šire defetizam pričajući, mi ne možemo bolje. Nije istina da ne možemo bolje. Nije istina da ne možemo bolje. Zajedno možemo sve. Zajedno pobjedimo nepravdu. Ali samo zajedno. Zajedno pobjedimo nepravdu. Gospodinu Budimiru. Bez promjena nema budućnosti.